se prvo mjesto. Dobar dan, dobar dan. Evo mi predstavljamo, naš 4 predstavljamo KUD Goričan i umirovljenike naše. Ovo nam je predsjednica, došli smo danas da kuhamo grah, nadamo se dobroj pobjedi. Uvijek smo dobivale pa se nadamo i danas nešto više. I to je sve. Hvala lijepa, doviđenja. Ja sam Željko Marđetko, ovo su moji pajdaši iz Plavi dečki, ali inače smo i branitelji, ne, ali smo veliki dinamovci, pa Plavi dečki, da. I mi smo tu radi druženja, radi ovo pobjeda nas ne zanima. Fešta to je bitno i to je to. Dobar dan, dobrodošli na drugu Goričku grahijadu, 4.5. na Svetog Florijana ovdje u Goričana, športsko-ribolovni centar Šudarica. Evo, udruga dragovoljac veterana Ogranka Goričan i općina Goričan su organizatori ovog grahijade. U našem sastavu ja Miroslav Žolc, Nevenka Žolc i Darinka Harmicar. Zastupam udrugu branitelja iz Goričana. Svim skupa želim dobru zabavu, lijepo druženje i nek pobjedi ko bu najboljega graha skuhao. Hvala. Zovem se Stjepan Cicelji, član sam udruge veterana Poturin Dekanovic i tu nastupamo na drugoj grahijadi u Goričanu. Ja sam Đuro Hrebak, dolazimo iz udruge Sinovi domovine općine Gornji Kneginec. Pozdravljamo domaćina, udrugu dragovoljaca veterana Domovinskog rata, isto tako sve ostale prisutne, a i na kraju svima skupa želim nam dobar provod i dobro zdravlje. Predstavljamo općinski ogranak Sveti Đurć iz Podravine, tu preko Drave. Evo, došli smo ovdje u ovaj lijepi ambijent da se proslavimo s kuhanjem graha. Pozdrav domaćinu, evo toliko od nas. Evo lijepi pozdrav udruzi iz Goričana. Mi smo 56. samostalna bojna iz Kutine, Tomislav Miklić. I došli smo se natjecati u grahijadi i zahvaljujemo domaćinu što nas je pozvao na ovu drugu njihovu manifestaciju. I zaželio bi svima sve najbolje i neka najbolje pobjedi i lijepi pozdrav iz Kutine svima. Dobar dan, evo ja vas pozdravljam ispred udruge Hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata grada Svete Nedelje i kao predsjednik podružnice Zagrebačke županije. Ove godine smo drugi put na grahijadi kod naših prijatelja u Goričanu. Zahvaljujem se gospodinu Marijanu Harmicaru, predsjedniku udruge dragovoljaca veterana iz Goričana, a također se zahvaljujem i mogu reći našem velikom prijatelju, odnosno načelniku općine Goričan Emanuelu Sinkoviću, s kojim smo se družili već u par navrata i bili su dečki naši gosti u Svetoj Nedjelji na daleko poznatoj Fišijadi u Rakitiju gdje je prošle godine sudjelovalo 38 ekipa. Evo, vrijeme nas bude poslužilo, tu smo sa svojim prijateljima iz Budaševa i Svetog Đurđa koji se zajedno družimo, pa kaj da vam velim. Hvala vam na pozivu, vidimo se iduće godine, a nek pobjedi najbolji. Hvala vam lijepa. Evo, dobar dan, lijep pozdrav svima. Pozdravljam sve sudionike grahijada Goričan, pozdravljam domaćina, zahvaljujem se na pozivu. Ja sam Dražen Pešec, predstavljamo udrugu, to jest nije udruga nego Ribolovni savez Međimurske županije, znači sva ribolovna društva koja su u Savezu Međimurja. Evo, ovu godinu smo već sad drugi puta već na grahijadi, bili smo i prošlu godinu, bilo je fantastično, nadam se da bude i ovu godinu isto tako. I evo, šta ću reći, želim najbolji grah, nek skuha neko najbolji grah, to je to, hvala lijepa. Evo, dobar dan, evo, javljamo se iz Goričana. Ja sam dopredsjednik udruge 34 inženjerske bojne, moji kolege su s nama, evo, vrsni kuhari, ništa posebno, želio bih samo pozdraviti organizatora koji je dobro ovo organizirao, dosta ga ekipi, koliko vidim, oko 16. I nadam se dobrog vremena i dobrog graha, to bi bilo najbolje, ujedno pozdravljamo i načelnika Goričana, to moramo našu udrugu veterana. I evo, to bi bilo kratko od nas, 34 inženjerijske bojne, dok nas se malo više ne skupi. Hvala. Ovako, pozdrav svima, mi smo članovi udruge prijatelji, sportsko-recreativne udruge Prijatelji Goričan. Predstavljamo našu udrugu druge godine na grahijadi i ponosni smo na to. I mislim da ćemo i ove godine napraviti jako dobar grah. I drugim ekipama želim puno uspjeha na dobrome grahu i da se podijeli i da se ljudi
probaju i najedu. Hvala lijepo. Evo, dobar dan, ja sam Kranjčar Dario. Evo, mi smo jedno tu društvo iz Goričana, iz jednog voćnjaka. I došli smo se malo družiti i ako treba i na prvo mjesto. Franjo Šavora, predstavljam općinu, ja sam donačelnik. Sa mojim suradnicima pripremat ćemo najbolji grad danas. Kako je? Evo, od namirnica vidite imamo prsne vršce, špek, domaći špek, kobasicu, paprika, 2 paradajza, mrkva i osnovno grah. Evo, ja vas sve prisutne pozdravljam u ime Udruge dragovoljaca veterana Domovinskog rata općine Goričan i ograna Goričan. Zahvaljujem se na ovakvom velikom odazovu, a posebno bih pozdravio i našu jednu od najvećih gošći, dogradonačelnicu grada Kutine, a ujedno i direktoricu turističke zajednice Kutina, gospođu Ivanu Grgić. Pozdravljam normalno i sve braniteljske udruge koje su nam tu došle, da ih ne nabrajam, možemo svi vidjeti, sve ekipe iz Goričana, sve udruge Goričana i sve goste. Pozdravljam i našu muziku, grupa Kumovi, naše kuhare koji kuhaju za sve mještane, gospodin Antiša i njegova ekipa. Evo, a sada bih dao i riječ našemu načelniku, gospodinu Emanuelu Sinkoviću. Hvala lijepa. Evo, dragi branitelji, dragi prijatelji, sve vas lijepo pozdravljam u ime općine Goričan i u svoje osobno ime. Evo, vrijeme nas je poslužilo, bilo 3 dana kiša, ali sada je to dobro, svi ste vedrili. Hvala vam na dolasku, za vas je pripremljen bogat program i hvala našim braniteljima da su se potrudili organizirati ovo zajedno uz pokroviteljstvo općine Goričan. Još jedan pa želim svima sreću. Imate tajne začine, nadam se, i neka bolje pobjedi i evo proglašavamo drugu Goričansku grahijadu otvorenim. Hvala lijepo, svi zajedno družite se, uživajte i živjeli. Evo, u ime tročlanog žirija koji će vas danas pratiti ovdje na vašoj drugoj grahijadi, ja bih redom predstavio, znači, član žirija je Tomislav Lišć, Krunoslav Tilošanec i Danijel Naranđa. Znači, ja ću biti ona zadnja točka na vašem grahu. Dobro što ja znam, srce moje lažem sebi, bolje kad sam sam. Srce moje lažem sebi, bolje kad sam sam. Idemo komisiju malo, da vidimo dečki. Idemo, ćemo prvo ovdje, ćemo na ovu stranu. Idemo ovdje, ovdje. Pa imate na stolu! Imate cure, imate cure! Vozi dalje, ništa. Vozi, ajde. Da vidimo ovdje dečki. Bude ovog člana žirija Herc. Tako, prvo ovog onda je špek. Mi smo u komisiji. Evo ide, evo. Da vidimo, pozdrav. Dobro, što ima čelo? Samo da vidim je li tam imate. To lubenice imate. Evo danas, 4.5.2024. godine, organizirana je grahijada u organizaciji Udruge dragovoljaca veterana Domovinskog rata Ograna Goričan, koju je potpomogla i općina Goričan. Zahvaljujem svim ekipama koje su došle iz drugih krajeva i iz drugih županija kao što su Budaševo, Kutina, Sveti Đurđ, Gornji Kneginec. Ujedno zahvaljujem i svim našim udrugama koje su potpomogle ovu akciju, našem dobrom vatrogasnom društvu koje nam je uvijek bilo spremno pomoći u organizaciji toga dogodka. A kao najvažnija stvar koju moram spomenuti, da nam je kao gošća došla i dogradonačelnica
grada Kutine i ujedno i predsjednica, direktorica turističke zajednice Kutine, gospođa Ivana Grgić. Tako da ja još jedan puta svima sudionicima zahvaljujem na svemu što su pomogli, a i nadam se da će još više doći ljudi da posjete ovaj dio naše lijepe Hrvatske i da vide da mi Međimurci možemo i kao branitelji napraviti sve, samo da se družimo, jer to je naš ponos. Hvala. Evo, nalazimo se na drugoj grahijadi u Goričanu, u najljepšem općinskom parku na Šuderici u Goričanu. Lagano, 20 ekipa kuha grah, lagano smo na nekakvoj polovici događaja. Vrijeme je odlično, mještani su počeli pristizati, dakle očekujemo da je takmičenje će biti gotovo u 1:30, a grah ćemo već dijeliti između 1 sat i dok ga ostane. Dakle, općina Goričan je pripremila ogroman kotao koji kuha Antiša iz Preloga. Moram pohvaliti i naše domaće branitelje, Udruge dragovoljaca veterana Domovinskog rata Ogranak Goričan, koji uz pokroviteljstvo općine Goričan organizirali su ovu grahijadu. Ono što je bitno, dakle, ima 20 ekipa iz raznih županija, dakle tu su nama dragi gosti iz Kutine, zamjenica gradonačelnika Ivana Grgić i koja je ujedno i predsjednica turističke zajednice iz grada Kutine. Tu je ekipa iz Zagreba i Svete Nedelje, iz Bodaševa, dakle tu su naše domaće udruge, Savjet mladih. Stvarno ja vjerujem da bude to jedan vrhunski događaj. Evo, pripremili smo i besplatan zabavni park i u vidu napuhanaca i bumper lopti za sve mještane. Tako da evo, vrijeme je odlično. Ono što je bit, kaj smo željeli postići sa ovim događajem, a to da se svi zajedno podružimo. Dakle, možemo upoznati i ekipe iz susjednih županija koji svaki ima nekakvu tajnu. I evo, vjerujem da će najbolje pobijediti, a u biti nije niti bitno ko će pobijediti, bitno da se svi zajedno družimo, da se zabavimo. Tu su tamburaški sastav kumovi, zabava će biti, vjerujem, do kasnih večernjih sati. Tako da evo, još jedan put hvala svima na trudu i vjerujem da će grah biti odličan. Sad se tu